Čakovec je od 22. do 25. lipnja bio domaćin nacionalnog susreta inicijative 40 dana za život. Susret je okupio voditelje i koordinatore iz 26 hrvatskih gradova. Sudionicima se pridružio varaždinski biskup Josip Mrzljak, koji je predvodio euharistijsko slavlje. Biskup Mrzljak je poseban naglasak stavio na ljubav, onu Boga prema čovjeku, ali i roditelja prema djeci, posebno nerođenoj. Svetkovina srca Isusova prigoda je da na neki način učvrstimo svoju vjeru i da vidimo koliko u nama ima ljubavi prema čovjeku, prema životu, svakom životu, prema svetosti života, prema životu koji je sada ovdje, kojega mi vidimo, ali isto tako onaj život kojega ne vidimo, oni 9 mjeseci od začeća do rođenja, to je život. Kada se dogode evo neka ubojstva kao što možemo nekako pratiti svaki dan gotovo u našem društvu, onda se snebivamo kako je to moguće da netko nekoga ubije, ali nitko se ne snebiva kada se ubije onoga koji se ne može ni braniti, kojemu zapravo oduzimaju pravo na život. U ime koga? Tko je taj koji smije nekoga lišiti života? Na susretu u Čakovcu bio je i Ante Čaljkušić, nacionalni voditelj inicijative 40 dana za život. Broj života spašenih neprestano raste, mi sad znamo za 46 spašenih života, dakle to su dva razreda djece kada gledamo, a također dobili smo informacije od različitih ljudi da se broj pobačaja u velikom broju bolnica smanjio za vrijeme našeg bdjenja i broj poroda povećao, dakle to su i službene statistike koje se mogu provjeriti. Posebno je dirljiva priča o jednom spašenom životu tijekom lanjske kampanje. Trudnica je došla u bolnicu pobaciti i bilo je u teškoj muci, u teškom psihičkom stanju. I što se dogodilo? Jedna moliteljica pred bolnicom razgovarala je s njom. Što je još bolje, trudnica je prva prišla i porazgovarala malo s njom i rekla je naša moliteljica, evo gle, ovo je Božji dar koji nosiš, ovo je neprocjenjiv dar i ti si majka, ti, evo učinit ćemo sve što je moguće da ti pomognu, bilo moralno, bilo materijalno, bilo duhovno. I trudnica je rekla, dobro, razmislit ću, još uvijek planiram pobaciti, ali evo spremna sam za razgovor. I taj isti dan našao sam se sa tom trudnicom zajedno sa gospođom Blaženkom iz udruge Betlehem i mi smo osigurali i stan i režije i stanarinu, a isto tako uspijevamo pomagati u pelenama. Ali ono što je posebno bilo, ona je rekla, čekajte ljudi, ja ne mogu vjerovati da ima ljudi koji tako žele pomoći. Na svjetskoj razini, kažu organizatori inicijative 40 dana za život, službeno je uključeno oko 700.000 ljudi, no stvarni podaci još su, kažu, bolji. U posljednje 3 godine okupili 100 ljudi iz različitih zajednica i župa, želeći ih osvijestiti kolika je važnost svakog života, posebno onog nerođenog. Spašeno je mnogo života, konkretne brojke sigurno 33, ali puno je toga još što se dogodilo, što mi ne znamo i dan danas nam se javljaju neki ljudi anonimno koji dok su vidjeli molitelje ispred bolnice odustali od abortusa. Veliku podršku u svom radu članovi inicijative imaju u Katoličkoj crkvi. Katolička crkva i ostale zajednice nam stvarno pomažu i podupiru, jer prije svega i katolički nauk je da je svaki život dragocjen. Za našu varaždinsku biskupiju, evo, naš biskup nas stvarno podupire i pruža nam veliku podršku u našem radu. Molitvena dimenzija je vrlo važna, znači za svaki rad, pa tako i za naš. I mislim da bez molitve ne možemo ništa, bez Božje pomoći svi naši napori su uzaludni. Iako ih se u medijima često negativno etiketiralo da žele mijenjati takozvani zakon o pobačaju, članovi inicijative ponavljaju kako njihov cilj nije zakonska zabrana pobačaja. Mi smo tu prije svega da molimo i da pomognemo ženama koje su u potrebi. Na nacionalni susret u Čakovec stigao je i Johannes Bücher iz Strasbura, a predavanje su održale Niki Bruni i Lisa Koslovski iz koordinacije bdijenja u američkom Pittsburghu. Doktor znanosti Mislav Kutleša s Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu održao je tribinu Počinje li život začećem? Vrlo smo zadovoljni okupljanjem sudionika, znači bila su različita predavanja koja nam pomažu nama kao koordinatorima da što bolje vodimo kampanje, da se što bolje pripremimo za sljedeće kampanje i ti nacionalni susreti imaju veliku važnost u našem radu.